Ovo je Hrvatska za pet. Dobro večer, poštovane gledateljice i gledatelji Hrvatske televizije. Kako su uspjele najbolje hrvatske poduzetnice, doznaćete večeras iz prve ruke, i to iz Zagreba i Splita. A može li izvrsno poduzetništvo riješiti gospodarsku krizu u Hrvatskoj? Upitamo i vas večeras. Možete komentirati na Facebooku Hrvatska za pet i na elektroničkoj pošti hrvatskazapet@hrt.hr. Katarina Škaro i Mateja Ribarević s vama su na društvenim mrežama, a najbolje hrvatske poduzetnice gošće u Hrvatskoj za pet u Zagrebu i Splitu. Josipa Maslač-Petričević, tekstilna Naftalina Zagreb, prva žena tvrtke, odlične tvrtke. Hvala. Kako ste uspjeli opstati? Pa, mnogi u tekstili su propali. Apsolutno. To je dugogodišnji rad. Naime, 35 godina sam u tekstilu i moram reći, iza nas stoji, iza moje firme Naftaline stoji silan rad, ali ono što ja uvijek volim i ističem, dobar tim ljudi koji sam izabrala, koji sa mnom dijele strast za poslom i ostvaruju ciljeve koje smo si sami zadali. U Hrvatskoj ima dobri timova, znači? Ima, apsolutno se slažem. Samo nisu na pravim mjestima. Možda. Možda. Vidjet ćemo. Idemo dalje. Gospođa Selma Smajić, čelnica Uresa iz Umaga. Hvala lijepa što ste s nama. Hoćete predstaviti kratko vašu tvrtku i što konkretno radite? Vlasnica sam poduzeća Ures iz Umaga. Bavim se cvjećarstvom i hortikulturom. Tajna mog uspjeha je zato što radim ono što strastveno volim, a to su biljke, to je zemlja, to je priroda i u principu svi poslovi su vezani za te tri stvari. To je sve čisto, ekološki, nema problema. Čisto, jasno, ekološki, izvrsno. Hrvatska je ekološka, čista, svi to znaju i u svijetu i u Hrvatskoj osim njene vlasti. Tako je, svi to znaju i mislim da to trebamo malo bolje iskoristiti i u Hrvatskoj i vani. S vama je u prvom redu i s nama vaša Elen, koja je diplomirala računovodstvo i financije, radi u vašoj tvrtki. Dobro večer, Elen, hvala što ste s nama. Kad ste ih zaposlili i morali nešto fingirati u vašim financijama ili je sve otvoreno? Elen radi od srednje škole u tvrtci, dakle ovo je obiteljska tvrtka i moj sin radi unutra, uključeni su dakle svi. Tako da Elen kada je upisala fakultet financije i računovodstva je to tako s lakoćom završila jer je ona već imala predznanja praktična iz tvrtke. I evo, diplomirala je u 3. mjesecu, sutra imamo promociju i Elen već vodi jedan sektor u Uresu, na što sam jako ponosna. Hvala vam lijepa i čestitke ujedno. Tihana Šmitran, prva osoba Amulet Studio Zagreb i čini mi se i u Estoniji također imate jedan svoj studio, a došli ste večeras izravno iz Ciriha. Da. Što ste tamo radili, ako nije državna tajna? Nije državna tajna, ali pokrećemo isto tako i tamo posao, s obzirom da smo od starta kad smo osnovali Amulet Studio kao kreativnu agenciju, gledali da poslujemo regionalno, isto tako i na inozemnim tržištima. Zato što, kao što su rekli kolegice, zaista se može i zaista imamo kvalitetnih ljudi ovdje u Hrvatskoj. Samo ih treba usmjeriti u pravom smjeru. Vi, hrvatske poduzetnice, i to najbolje to pokazujete da se može. Idemo do Splita. Gospođa Ana Marija Čikareli, hoće li nam režije pokazati? Dobro vam večer. Vi ste čelnica Interliga iz Splita. Možete li kratko predstaviti vašu tvrtku? Bavimo se savjetovanjem u turizmu, inače izdajemo knjige, izdajemo časopise, radimo edukacije za male poduzetnike u turizmu i za male iznajmljivače, vlasnike obiteljskog smještaja. Recite, postoji li išta u svijetu u turizmu osim najljepšeg grada na svijetu, Splita? Možete ponoviti, nisam dobro čula. Kažem da postoji li išta na svijetu u turizmu osim najljepšeg grada, Splita? Naravno, postoji još mnogo toga. Dobro, vidjet ćemo što ćete nam kazati tijekom emisije. S nama su i još vrijedne poduzetnice. Iva Šimeković u studiju je vaša tvrtka i vaš posao. Možete kratko reći, Iva? Dobro večer. Ja sam vlasnica tvrtke Megavizit. Bavim se proizvodnjom hrvatskih suvenira. Kakvi? Proizvedenih u Hrvatskoj. Prirodne ljepote Hrvatske na prvom mjestu. Prirodne ljepote Hrvatske. Imam edukativnu igru koja objedinjuje sve nacionalne parkove i parkove prirode Republike Hrvatske i cijeli niz asortimana koji pokazuje ljepote Hrvatske.
Hvala vam lijepo. Čućemo i od vas nešto više tijekom emisije. Danijela Balikić, vi ste sa svojom tvrtkom napravili veliki bum. Recite što trenutno novo radite? Moja tvrtka Orange and Green trenutno na tržištu ima proizvod koji se zove Immuno Alpha, to su tablete kozjeg i kobiljeg mlijeka sa dodacima biljaka. I evo, pokazalo se kao odličan na tržištu, vrlo je uspješno, korisnici su zadovoljni. Immuno Alpha isto tako osvojila je zlatnu medalju na Međunarodnom inovacijskom sajmu ove godine. Tako da evo, vrlo smo ponosni sa tim. Hoćete li se širiti? Hoće li Hoćemo, danas, sutra već jedna nova tvornica vaših proizvoda biti u Hrvatskoj ili negdje šire? Možda. Da, očekujemo. Imamo još jedan proizvod koji se zove, koji je koncept, koji je osvojio srebrnu medalju na Inovi i u Amsterdamu smo se sad nedavno vratili sa jednim odličnim načinom i prihvaćanjem te ideje. Zove se MyCaps, aplikacija koja je na mobilnom telefonu gdje može se napraviti konkretno vitamine, minerali koji su personalizirani isključivo za osobu koja naručuje. Evo, pitanje za sve vas, a krećemo iz Splita. Zašto ste uspjeli u poduzetništvu? Što je to bilo najbitnije, najvažnije da ste uspjeli? Gospođa Ana Marija Čikareli, možete li iz Splita odgovoriti na to pitanje? Da, prepoznala sam prvo priliku, znači tražila sam nešto što je meni trebalo u jednom trenutku, čega nije bilo na tržištu i upravo sam imala viziju kako će to sve skupa izgledati, znači po meni je neka formula uspjeha imati dobru viziju, imati dobar poslovni plan i dobro osmišljen marketing. Što ste ponudili konkretno? Što ste vi ponudili? Konkretno, ja sam prije 10 godina preuzela obiteljski posao, biti upravljanje, vođenje apartmana i u to vrijeme kad sam to preuzimala trebale su mi knjige, trebali su mi časopisi, trebalo mi je neko ko će mi pomoći u svemu tome da lakše pratim sve trendove, znači da mogu uspješnije raditi. Međutim, to nisam pronašla na hrvatskom tržištu, tražila sam na svim ostalim tržištima gdje sam pronašla, znači van Hrvatske, i kad sam došla do svega toga i puno mi je vremena trebalo, istraživanja, i onda sam vidjela da postoji mnogo ljudi koji imaju istu potrebu kako sam i ja imala u Hrvatskoj, i onda sam započela, u biti napravila sam poslovni plan koji je ispao kvalitetan i dobar, i na osnovu tog poslovnog plana sam kasnije razvijala, još dan danas razvijam poslovanje. Dobro, vraćamo se Zagrebu. Gospođo Maslaš-Petričević, što je bio glavni klik da kroz sve te godine uspijete u poduzetništvu? Pa evo, slušam kolegice, kod mene je priča išla ipak jednim drugim tijekom. Dakle, kod mene nije bila priča da sam imala ovako viziju, misiju, strategiju pa poslovni plan, jer postoje poduzetnici koji postaju ovako upravo jer naslijede neki biznis. Ja nisam bila onaj poduzetnik iz zone komfora, pa ste imali nešto naslijeđeno pa ste trebali nadograđivati. Ja sam poduzetnica bila iz nužde, jer sam jednostavno u nekoj životnoj borbi ostala s dvoje male djece i trebala sam krenuti dakle iz početka. U tom trenutku čovjek u sebi vidi neviđeni potencijal, skupi jednostavno snagu, onda stvara ciljeve, sluša neku intuiciju i napravi taj prvi korak koji je u stvari hrabrost koja treba svakoj ženi da bi upalila u sebi svjetlo i krenula naprijed. I onda puno strpljenja, odricanja, borbe, traženja pravih ljudi koji će sama dijeliti tu strast prema poslu, ostvarivanje projekata koje ste si zadali, i to onda ide. Svjetlo se ipak dešava. Da, sjajno, čestitam. Je li vaša djeca rade u vašoj tvrtki? Da, imam kćer. To je isto obiteljska? Je obiteljska tvrtka, kćer koja je već 7 godina u firmi, brat koji se isto bavi, jednostavno cijeli obiteljski posao. Jako sam ponosna na to da će to i naslijediti, i čak idem toliko daleko da se veselim jer čekam 4. unučicu i računam da će to nešto što je baka započela možda nekad i oni naslijediti. Super. A zamislite još jednu stvar. Ovdje i u Splitu sjedi 6 vrsnih hrvatskih poduzetnica, srednjih ili malih. Zamislite da vode kojim slučajem 6 hrvatskih ministarstava? Divota. Divota, gdje ćete bolje? Mislite negdje iza 2050. da to dočekamo? Divota. Klik zbog kojeg ste vi uspjeli, gospođo Smajić, što je presudilo?
Presudilo je za početak da sam se ja usudila. Dakle, to je najvažnije. Uči u rizik. To je ujedno poruka svim mladim ženama da se zaista usude. Na tom usudbenom putu bila sam svjesna da će biti jako puno zavoja i uspona, međutim nisam se bojala. Dakle, jednostavno sam prihvatila taj poslovni put koji je pun tih nekakvih turbulencija kao normalan, nešto poput života. S druge strane, mislim da ni u jednom trenutku nisam zaboravila da radim za ljude, sa ljudima i od ljudi. I mislim da je to osnovna tajna moga uspjeha. Što ni u jednom trenutku nisam zaboravila zašto smo tu, zašto djelujemo. To vam se kroz vrijeme vrati. Dakle, korektnost, dosljednost i život i rad za ljude. Mogu li naši gledatelji omirisati što vi imate lijepoga između Umaga i Poreča? Mogu svašta umirisati. Mi imamo jako puno bilja. Dakle, jedan dio bilja sami proizvodimo, jedan dio aromatičnog bilja i bilja za živice. Ovo drugo kupujemo, direktni smo distributeri sa burze u Nizozemskoj, Italiji, Španjolskoj. Uglavnom, bavimo se i maloprodajom i veleprodajom bilja, uređujemo interijere i eksterijere, projektiramo vrtove, surađujemo sa jako puno hoteljerskih tvrtki, dugo godina, sa nekim trgovačkim lancima. Dakle, zaista smo uspjeli ući u sve segmente kroz naš posao, kroz naše biljke. Znači, prirodno i kvalitetno. Ko su vaši klijenti? Više žene ili muškarci? Jedni i drugi. Jako puno muškaraca, onako vjernih klijenata imamo. I danas mislim da je ponovno trend povratka prirodi, što mene jako veseli. Dakle, ljudi zaista ponovo žele biljke u uredima, u kućama, u vrtovima i ponovno kreću sa vrtlarenjem. Dakle, povrtnjaci su sad postali trend u zadnjih par godina. Da svako ima svoju mrkvicu, peršin ili nešto što zna otkud dolazi. I koje kvalitete. Da poštuje sebe, kraj gdje živi i svoj proizvod, je li tako? I ljude s kojima radi. Tako je, a usput se destresira. Znate, kontakt sa zemljom i biljkama vas opušta. To je izvrsno u današnje vrijeme. Reče gospođa Petričević prije nego što smo ušli u studiju, kad bi neki znali pa Ustav stavili da Hrvatska bude jedan ekološki nacionalni park i da bude zaštićena, bilo bi to sjajno. Tako je, upravo sam to rekla. Bili bi poznati u cijelom svijetu sigurno, po kvaliteti svega. Možda na nekom brdu padne na pamet nekome pa to učini. Recite Tihana, što radite vi u Estoniji, a što u Zagrebu? Tako je, znači, kad sam pokretala posao, meni je uvijek bila želja raditi produkciju, posebno se baviti animiranim filmovima. Iako što je ovako zanimljivo, kod nas ljudi smatraju da je jako teško napraviti animirani serijal, ne postoji sustav financiranja kod nas. A mi s takvom tradicijom upravo u tome, mi koji bi mogli stvoriti takav izvozni proizvod, to je nevjerojatno da mi tako razmišljamo. Ja sam se usudila dati otkaz kad sam zapravo imala ok posao, dobila sam ponudu za još bolji posao, sam jednostavno tu u srcu osjećala da želim raditi taj posao, da želim stvarati crtiće, da želim utjecati na djecu diljem svijeta. I ja sam rekla ili sad ili nikad, šta se loše zapravo može dogoditi? Može se dogoditi to da ne uspiješ, pa šta, pokušat ćeš ponovno. Mislim, šta u životu možeš zapravo izgubiti ako slijediš svoje srce? I mogu reći sad nakon 3 godine da ne samo da smo mi uspjeli napraviti, znači, prvi animirani serijal, sami, znači hrvatski tim sa hrvatskim izvorima financiranja, nego smo evo upali na globalni akcelerator kao jedan 6 najboljih timova u svijetu. Dobili smo sada pohvale, dobili smo business residency u Estoniji da nastavimo raditi jedinstvene produkcijske projekte za cijeli svijet. Tako da mi Hrvati definitivno možemo, imamo izvrsne ljude ovdje i meni je tužno iskreno slušati kad čujem ova je zemlja siromašna, ova je zemlja ovako jedna bogata, prekrasna zemlja i treba ljude usmjeravati, treba im dati hrabrost da stvarno slijede svoje srce i svoje ciljeve. A rečenica dvije o Estoniji, to je ona famozna zemlja gdje ljudi, njih 1.300.000 ili nešto manje, glasuju... Potpuno digitalno društvo. Evo samo bih rekla jednu stvar koja Oni nisu vlastoklepni, oni puste svojim građanima da biraju računalno. Da ja nisam znala kako je došlo do toga zapravo da su postali digitalno društvo. Došlo je na način što su oni rekli, znači imaju zemlju otprilike kako Hrvatska, ajmo reći veličine. 1,3 milijuna stanovnika. I ako su računali da bi radili hrpe samo lokalnih samouprava radi tih ljudi koji su bili znači široko rasprostranjeni, zaključili su da bi to trošilo jako puno proračunskih sredstava i zapravo ne bi im ništa ostalo. I što su ti ljudi zaključili?
Ajmo napraviti digitalno sve, internet je besplatan i ajmo iskoristiti sva sredstva da educiramo ljude, da ulažemo u IT, da ulažemo u edukaciju, u akademije. I oni su se znači od jedne zemlje koja je bila stvarno pod ruskom čizmom, nikakve zemlje digli da oni privlače investicije, da to je nešto nevjerojatno. Evo. I ne tako teško se napraviti. I ne smeta im što nisu zapošljavali rođake, uhljebe i ostale prijatelje. To nije bio lijepi problem jedan životni standard, a samo ako smijem reći vrijeme je odvratno. Znači, kad pogledate Hrvatsku, ovako jednu predivnu zemlju, mislim, ovo bi bio Eldorado da se promijene stvari. Da promijenimo sebe. Da promijenimo sebe, da. Hvala lijepa. Budite ljubazni, možete li nekoliko detalja iz vašeg posla i jedna i druga naša vrijedna poduzetnica. Izvolite, gospođo Iva. Pa, ja bih istaknula da u samostalnom poduzetništvu je jako bitno biti uporan i dosljedan, naravno. Nemojte mi samo reći da i vaša cijela obitelj radi u biznisu. Naravno. A i to. Naravno. I bitno je ponuditi na tržištu kvalitetu jer možemo. Moramo se isto tako i oduprijeti nekakvim uvoznim stvarima, pogotovo zato što možemo, evo vidi se ovdje da stvarno se jako lijepe stvari mogu proizvesti u Hrvatskoj. Nije vam bio problem napustiti rad u nekakvim velikim korporacijama i ući u privatni biznis? Pa zapravo je, jer na taj način ipak morate se oprostiti od jedne sigurnosti vaše plaće koja je budžetirana i ulazite u jedan svijet koji na početku i nije baš toliko siguran. Ali to kompenzirate s tim da recimo kao žena poduzetnica možete u bilo kojem momentu otići po djecu u školu, možete svoje vrijeme organizirati na način koji vama odgovara, a da to ni u jednom trenu vaš posao ne trpi. Što jedna korporacija jednostavno, s obzirom na radno vrijeme koje je tamo postavljena, ne bi baš mogla ovoga tolerirati. A ovako ipak možete. To su i Hrvatskoj i turistima i cijelom svijetu pokazujete koliko je ova zemlja lijepa. Kako to izgleda u vašim proizvodima i u vašim suvenirima i nekim drugim produktima koje ste vi zaštitili. Je, točno, da. Upravo tako. Dobro, znači potvrđujete kakva je ovo zemlja, a gospođo Danijela, bili vi mladim ljudima preporučili da baš ovo što rekoše gošće za stolom, da preuzmu rizik, da uđu u poduzetništvo bez obzira na ove lude hrvatske namete i poreze? Da, odmah sad. Nisam ja uspješna samo po sebi, evo ja sam sad uspješna i to je to. Neko je i meni isto nekad pomogao u životu i zbog toga sam sad upravo tu. I ja osjećam dužnost da ja moram to vratiti i to svoje znanje i sve što smo napravili, da to jednostavno mora ići dalje. I meni su rekli da sam stara, da ne bi trebala se baviti sa tim što se bavim, ali samo isključivo fokusiranost, otpor na probleme, otpornost na probleme. Problemi samo iskaču, ali otpornost se stekne na to. I kada se čovjek fokusira i kad vidi tu veliku sliku da je nešto moguće napraviti, Hrvatska stvarno, evo svi se slažemo, imamo šta za ponuditi, imamo šta za pokazati i mi stvarno to možemo. Ja sam radila vani i sve znam kako je tako lako, ajmo reći, lakše. Nije lako, nego je lakše. Ali ovdje ostati u Hrvatskoj izazov raditi i stvarati i ja mislim da to možemo napraviti. Samo trebamo se dogovoriti i krenuti. Hvala lijepa. Evo predlažem i Splitu i Zagrebu da zajednički pogledamo našu sljedeću priču, a to je reportaža prva, kolegica Sanja Jurišić i poduzetnica Glorija Curavić iz Šibenika. Molim režiju. Ćao cure, kako ste? Super. Je li danas sve spremno? 9 godina Glorija Curavić živjela je u Americi, a zatim se odlučila vratiti u Hrvatsku i pokrenuti vlastiti posao, prvu praonicu rublja u Šibeniku. Ja sam krenula s nulom, potpuna nula i u kredit. I svi su u kreditu i to je ok. Samo što kredit treba pametno koristiti
Tako da se ne treba bojati kredita. Banke su tu nama na usluzi prvenstveno, a ne obrnuto. U korist joj je, kaže, išla i činjenica što je žena. Ja sam tu iskoristila HBOR-ovu kreditnu liniju za žene poduzetnice. Također sam se aktivirala sa EBRD, iskoristila sam njihova bespovratna sredstva za svoj marketing. Danas, 5 godina poslije, reklama joj gotovo i ne treba. Sa smiješkom se sjeća početka. Kaže, prije svega je bio skroman i oprezan. Ne glavom kroz zid odmah u startu, ali treba uvijek imati sluha i osluškivati što tržište točno traži. Tako smo mi iz tih početnih 35 kvadrata, iz početne 3 male perilice narasli na što je prije bio kapacitet od 100 kila dnevno, danas je to 1 tona dnevno. Ne krije, najviše je ponosna na Šibenčane koji su objeručke prihvatili novu uslugu u gradu. Jer u ovom poslu mijenjamo navike ljudi, a to je daleko najteže od svega. Odlično, nema problema, super je. Ja sam više zadovoljna. A šta donosite tu zapravo? Pa, štef deke, prikrivače, čak imbotije, one što mi kažemo imbotije. Eto, sve se super opere, krasno. Sva roba prođe preko ruku ovih žena. Na prvom su im mjestu poštovanje radnih prava i kolegijalnost. Na posao dolazimo bez grča u želucu. Jako se dobro slažemo, timski radimo i uvijek možemo jedna na drugu se osloniti. Hvale i šeficu, a ni ona za njih ne štedi riječi hvale. Ja sam presretna što imam najvrijednije žene koje postoje i mislim da je to nešto što se mora čuvati i održavati u poslu, jer jedino s takvim radnicima svaki posao može uspjeti. U sezoni ih je zaposleno 12, izvan nje 3 i sve funkcioniraju kao orkestar, jer kažu ni šefica se ne libi uhvatiti posla. Ovaj završni čin dostavu također sami obavljate? Pa po potrebi. S obzirom da ipak živimo u turističkom dijelu zemlje gdje je visoka sezonalnost, nažalost preko zime ne možemo održavati isti broj zaposlenika, tako da u zimskom periodu da stignem biti i dostavljač između svih ostalih dužnosti. I jedino se tako, kaže, može uspjeti. Ne bježati od posla i odgovornosti, ali i ne bojati se. Stoga, evo i poruke za kraj svima onima koji još razmišljaju treba li krenuti u novu poslovnu avanturu ili ne. Ulazak u bilo što novo nije lako, ali u tome je sva čar toga, tako da kogod misli samo vjerovat u sebe, ne odustajat, ne odustajat, ne odustajat. Koja i kakva energija. Primijetiti gdje god se radi ni jednog muškarca. Ni u Splitu, ni u Šibeniku, ni u Zagrebu. Ženska sinergija. Da. Stvara čuda. Evo idemo do Splita pa da vidimo gospođa Ana Marija, a vrijedi pitanje i za sve gošće u Zagrebu. Okruženje lokalno i nacionalno u kojem djelujete, koliko vam porezni sustav i sva ta papirologija koju morate rješavati uz svoj poduzetnički posao otežavaju stvar ili olakšavaju? Ne znam, možda je kod vas u Splitu nešto dobro? Pa uglavnom kao i svim poduzetnicima otežavaju stvar. Imamo veliki problem sa naravno doprinosima, sa zapošljavanjem novih radnika, a to je nešto što nas najviše koči u svemu. Evo konkretno jedan primjer smo imali o podizanju plaće djelatniku. Išli smo za 500 kuna podignuti plaću i na tih 500 kuna trebali smo platiti 600 kuna raznih doprinosa. Tako evo to je jedan konkretan primjer, ono što nas najviše zaustavlja, što nas u biti zaustavlja o nekim novim zapošljavanjima i motivaciji postojećih radnika. Kakve i koje sve poreze vi, gospođa Petričević, morate za svoj poduzetnički posao plaćati? Pa znate šta, baš sam razmišljala kad sam išla u vašu emisiju što reći što se tiče tih poreza, parafiskalnih nameta i svega što imamo, što nas opterećuje u poslovanju. I zaključila sam, kad bi neko baš razmišljao o tome da jedno to je srednje poduzetništvo, taj jedan obiteljski biznis malo razmisli pa da kaže idemo to jer to je baza ovog društva. Upravo taj srednji menadžment, sve ovdje kolegice koji imaju firme upravo će to i potvrditi. Kad bi samo napravili par ustupaka koje bi nas podigle, na primjer, zašto ne bi plaćali kao što plaćaju male firme 12% poreza na dobit, a ne 18%? Zašto bi morali plaćati PDV po ispostavi fakture, mogli bi ga plaćati kad naplatimo fakturu.
To bi nas već oslobodilo za jedan dio obrtnih sredstava gdje bi mogli biti Pa učinkovitiji. morate malo kreditirati državu i uhljebe. Pa nek nama država malo izađe u susret. Jer država bi u stvari trebala biti dobar servis nama građanima. Jel' tako? Znači mi moramo biti partneri. I to je onda win-win kombinacija. Jeste li u svom poslu osjetili da silna ta administracija radi za vas ili vi radite za njih 5? Pa ja bi rado voljela da nam oni stvarno budu iskreni partneri na način da djeluju edukativno, a ne represivno. Jer mi takve partnere trebamo. Mi punimo proračun. Mi otvaramo nova radna mjesta. Želimo biti cijenjeni i poštovani članovi ovog društva. Poresko i ostalo okruženje da bi mogli pristojno i normalno raditi? Ja bih, evo, budući da sam jedina iz ovog područja koja se dotiče poljoprivrede, nekako istakla, iskoristila ovaj trenutak problem dobivanja poljoprivrednog zemljišta. Ja mislim da je to problem koji muči jako puno poljoprivrednika, tvrtki, obiteljskih gospodarstava. Zašto? Ljudi koji žele raditi na zemlji, žele oplemeniti, imaju programe. Konkretno ja vam imam 13 godina program za podizanje nasada i pokušavam se izboriti za poljoprivredno zemljište u vlasništvu države. Zanimljivo je što zakoni u Hrvatskoj se tumače na različite načine. Dobijem naputak iz ministarstva iz Zagreba što sve trebam od dokumentacije dostaviti da bi dobila određeno zemljište koje je meni zanimljivo. U mojoj lokalnoj zajednici kažu, i sad treba još nekakav dokument dostaviti iz lokalne zajednice i oni kažu to nije moguće. I onda je to cijelo vrijeme, znate, ping pong. Oni vas u ministarstvo, iz ministarstva u lokalnu zajednicu, vi gubite vrijeme, prolaze godine, vaš entuzijazam opada. Žao mi je, a ja nisam jedina koja imam volju, imam želju proizvoditi na našoj divnoj, plodnoj hrvatskoj zemlji. Znate koliko je još takvih ljudi? Prije 7-8 godina ja sam podigla zajedno sa svojim timom jedan od prvih najvećih nasada malina u Hrvatskoj i na neki način vratila to divno zdravo voće na hrvatski teritorij, jer smo inače uvozili malinu iz Nizozemske, možete misliti, koja ima 4 sunčana dana u godini, onako u šali vam to kažem. Kada smo to posadili, odnosno kada sam krenula u taj projekt maline, pokušala sam dobiti državno zemljište. Znate koliko ga ima neobrađenog? Da vam odmah kažem da ga nisam dobila, jer sam se ja morala fokusirati na cilj za podizanje nasada, a ne na preprege. Kupila sam ga na kraju od privatnika za 20 puta veću cijenu. Podigla kredit od 7 godina sa visokim kamatama, znate već kako je to bilo. Vi znate kako to ide u Hrvatskoj, da se to dijeli stranačkim prijateljima koji na to neobrađeno dižu poticaje. Znate za te primjere. Ja sam vam odgovorio umjesto Ministarstva poljoprivrede. Čuli smo, da. Nažalost, jako puno ljudi želi raditi na zemlji. Mislim da država mora osmisliti jednostavni model kako brzo doći do te zemlje, ne za 13 godina i 20. Ja trebam zemlju u idućih 6 mjeseci jer moja sezona sadnje je u proljeće. I umjesto da dođu da vam ponude, vi tražite nekoliko godina i morate kupiti od privatnika zemlje. Da, različito tumače zakone. Ja ne znam, ponekad se pitam da li u koliko je tih podzakona i poddržava unutar države Hrvatske. Unutar jedne države, da. Vaš odgovor, slušamo, kako se vi snalazite u ovim labirintima zakonskim i poreskim. Pa mene samo jedna stvar jako smeta, a to svi jako dobro znamo kad god nam treba potvrda o tome da nemamo porezni dug, što ja redovito plaćam, ali ako se dogodi, znate, zbog razlike u jednom danu da je 5 lipa duga, znači ja ne mogu dobiti potvrdu, pa mene samo zanima kako se vam događa da vidimo toke puste, milijone i milijone neplaćenih poreza na sve mogućim stranama, a da mi mali poduzetnici, znači on imamo problema kad se doslovno radi. Pa imate problem ako ne platite 1 kunu. Ako ste dužni milijun ili 100 milijuna, onda nema problema, onda ste u biti zaštićeni. Onda ste u Londonu. Onda ste u Londonu, tako je. Kako se vi snalazite u ovim labirintima poreskim, poduzetničkim i okruženje koje, ne znam, možda je dobro za vas? Pa snalazim se sa borilačkim vještinama, ali složila bi se s kolegicom... Ste neko pretuhli od ovih? Ne.
Složila bi se Oni ne znaju da imate crni pojas. Ne znaju, nemojte im otkriti. Složila bi se s kolegicom, plaćanje PDV-a po ispostavljenoj fakturi, to je stvarno za nekog kada trebaju obrtna sredstva je toliko teško, baš koči, umjesto da je vjetar u leđa, on nas baš usidri umjesto da nam je vjetar u leđa, a eto ga, to je moj nekakav najveći problem i nameti na plaću su isto jako veliki. Jer vi svaki mjesec morate jako puno izdvojiti za isplatu plaća. To znači da vas država ozbiljnim kao poduzetnike ne doživljava. Ne misli graditi svoju budućnost na poduzetnicima. Pa da, nije. Umjesto da je majka je više maćeha. Ali, eto. Zato. Imate li vi, gospođo, neko rješenje za to? Imate iskustva, dobar posao radite. Možda imate rješenje i za poresku reformu kada su u pitanju poduzetnici. Ovako, kad bi se svaki dan, ali svaki dan donosivalo kao i u obitelji jedna odluka, znači svako ministarstvo može doneti i odluku, jel tako, pravilnik. Sve to može ići puno, puno brže, svaki dan neka odluka i tu bi se onda počelo vidjeti neki napredak. I mislim da je to treba nas, evo, neko nas saslušati, neko ovo čuti što mi sve govorimo i sa nadom i sa vjerom da će to krenuti, da ćemo konačno imati nekog odmaka, jer ponavljam, ovdje su stvarno dobre ideje, vani još ima toliko toga koje mi ne znamo, toliko ima poduzetnih ljudi koji imaju nešto, koje žele nešto i oni mogu nešto napraviti. Evo, to je moja nada. Da, hvala vam lijepa. Evo, pogledat ćemo sljedeću reportažu, drugu, naše kolegice, reporterke Hrvatske za 5, Vlatke Kusanić. Ona je bila s poduzetnicom Romanom Radočaj iz Karlovca i jednog malog susjednog mjesta u Karlovačkom kraju. Vidjet ćemo je li ona ove probleme uspješno riješila. Režije, molim. Zelena mrežnica zimi gubi malo svog zelenila, no njezini slapovi privlačnost ne gube bez obzira na godišnje doba. Upravo taj jedinstveni šarm mrežnice bio je presudan da Romana Radočaj, tada 20-godišnjakinja, počne svoj poslovni pothvat. Znala je da ovdje leži neiskorišteni potencijal i da zemljište uz mrežnicu koje je naslijedila od obitelji može biti mnogo više od zapuštene livade. S bratom, tada 17-godišnjakom, odlučila je otvoriti kamp za robinsonski turizam. Pa, eto, vjerojatno zato što nismo baš puno znali o svemu tome, vrlo smo izgleda optimistični, a i vjerovali smo u cijelu priču, svidjela nam se ideja, stvarno smo vjerovali da mi to možemo realizirati i zato smo dali sve od sebe. Na livadi uz mrežnicu sagradili su 4 minijaturne kućice. To je robinsonski smještaj u kojem gosti mogu prespavati praktički na samoj rijeci. Nedaleko od kućica imaju stolove, klupe, mjesta gdje mogu roštiljati. Kako samo ime kaže, uživati u robinsonskom vikendu ili ljetovanju na mrežnici. A nije baš išlo lako, s obzirom da je taj robinsonski turizam nešto, ajmo reći, novije, nije već bilo viđeno u to vrijeme, pogotovo ne u ovom kontinentalnom dijelu Hrvatske, tako da smo malo mučili se sa papirima i sa svim dozvolama, međutim, naišli smo na razumijevanje službi koje su bile nadležne za to, tako da svi skupa smo se potrudili da to na kraju stvarno i realiziramo. U 3 uspješne sezone kroz robinsonski kamp Leskar prošle su 1000 gostiju. Svakakvih. Mladih avanturista, ljudi u godinama željnih mira i prirode, u sezoni stranaca iz cijelog svijeta, u proljeće i jesen društva koja slave rođendane, obitelji s djecom, ribolovci, ma nema koga nije bilo. Nakon 3 godine, nakon 3 sezone mogu reći da sam dobila i više od onog što sam očekivala. Zaključila sam da nikad nećemo znati baš sve što donosi koja sezona, uvijek se nešto dogodi novo, uvijek neke nove situacije, ali eto, nisam očekivala toliko dobar odaziv i toliki interes, pogotovo naših Hrvata koji su stvarno prepoznali ovo kao jedan lijepi oblik turizma. Za mnogo je toga zaslužan i iskren osmijeh te lijepa riječ za svakog gosta. Ljeti nema radnog vremena. Romana je u kampu od jutra do mraka, stalno na usluzi gostima. Ispunjeno ljeto, definitivno malo slobodnog vremena, ali mislim da mogu reći da imam najljepši ured na svijetu, definitivno. Biti ovdje cijele dane, od jutra do mraka, druženje sa svim tim našim gostima,
provoditi vrijeme ovdje. Mislim da je to stvarno lijepi posao. Lijep posao u najljepšoj zemlji na svijetu. Jer koliko god da je do sada proputovala, nije još našla mjesto koje bi konkuriralo Mrežnici. I dok njezini vršnjaci nerijetko sreću i posao traže diljem Europe, ona je, kaže, svoju budućnost isplanirala. Ovdje definitivno. Možda još sve skupa na nekoj većoj, višoj razini, sa dodatnom nekom ponudom i sadržajima. Tako da eto, nadam se da će sve ostati ovako pozitivno kao što i je. Biće i bolje, jer svemu ovome Romana uskoro planira dodati i diplomu sa stručnog studija za ugostiteljstvo i turizam. Možete li odgovoriti je li ljepša Romana, pametnija ili je ljepši ovaj njen ured oko Mrežnice? Ovo je po meni jedna čarolija. Ovo je čarolija i ovo je jedan krasan primjer divne mlade žene koja je upravo sav svoj potencijal iznjedrila na najbolji mogući način. Spojila je svoju osobnu ljepotu i ljepotom prirode. Jednostavno se stopilo sve u jedno. Prekrasan primjer. Kako ćete, gospođo Šimeković, vi u svoj megavizit spojiti ovaj... Ideja je odmah tu, s obzirom da radite te poslove. Ne znam je li u svom albumu imate Mrežnicu? Svakako da ću gospođu kontaktirati. Nemam, ali dobra ideja napraviti spoj hrvatskih rijeka. Ideja vam je gratis. I ne morate porez na nju plaćati. Bar nešto, da. Evo, vidite. Čim je promocija Hrvatske. Idemo malo da ne zapostavimo Split do naše Ana Marije. Je li vam ljepše more vaše ili ova naša Mrežnica ovdje blizu Karlovca? Jeste pogledali dobro, Ana Marija? Jesam, ne znam što je ljepše. Sve i čitava Hrvatska je prekrasna, gdje se god okrenete, nije sve, kad pričamo o turizmu, nije sve na moru, imamo i prekrasne unutrašnjosti, imamo prekrasnu i ruralni dio Hrvatske, tako da ne znam što je ljepše. Što ćete vi novo u svom biznisu ponuditi na Jadranu, u svojoj firmi, turistima? Imate li neke nove ideje? Da, naravno. Pratimo tržište, pratimo sve što se događa. Uvijek imamo nekakve nove projekte na kojima radimo i prema turistima i prema svima koji se bave, znači, malim poduzetništvom u turizmu. Tako da, evo, posebno mi je drago što sam vidjela ovaj prilog o robinzonskom turizmu, jer upravo je to, rekla bi, najveći potencijal koji leži kod nas. Ajde, molim vas, jedan autobus Splićanka i Splićani, nakon što zarade na apartmanima, da pojačaju budžet naše Romane Radočaj u Karlovcu. Može? Pa evo, već smo počeli mi odavdje, nakon što prođe sezona, sve više Dalmatinaca i svih koji su uz more sve više odlaze u sjevernije krajeve. Evo, imali smo i nedavno baš konkretan jedan posjet iznajmljivača s ovog područja, na području Slavonije su bili na izletima. Super, zaboravio sam vas pitati, je li vaši iznajmljivači plaćaju porez na svoje apartmane? Naravno, plaćaju. To je sigurno? Sigurno. Oni sa kojima mi radimo, znači radimo sa najboljim, najkvalitetnijim iznajmljivačima, oni svi plaćaju porez. To nisu oni što na ulicama potežu za rukave? Ne, nisu to ti. Tih ima sve manje i manje i mislim da ne samo ti koji su na ulicama, koji potežu ljude za rukave, imamo i još sličnih takvih, ali mislim da sve to polako, upravo takva vrsta poslovanja već davno izumrla i ti ostaci isto tako sve više i više nestaju i možete ih još pronaći u tragovima. Hvala lijepa. Gospođo Danijela, molim vas, vidjeli ste ovaj prilog gdje naša Romana Radočaj nije pokazala 17-godišnjeg brata koji je zajedno s njom krenuo u biznis. Nije se htio slikati. Molim vas, kako čuva svoj patent. Jeste vidjeli? Čujte, ko zna koje su mu skrivene namjere, možda on ima isto tu nekako... Proširit će na 2 županije. Svašta je moguće. Odlična je ideja, ja sam bila u takvim stvarima. Vi vjerujete ovim mladim ljudima? Apsolutno. Oni fokusirani su i vide da imaju neki cilj, konkretan cilj, ne neki, nego konkretan cilj imaju i oni će napredovati. To je pomoću interneta, social medija, sve, oni će to će napredovati, to ima ogromnog potencijala. Hrvatska je biser, putovala sam dosta po svijetu, stvarno je najljepša zemlja.
ljudi su divni, samo treba malo pokrenuti se, ništa više. Trebaju znati voljeti i čuvati, jel? To sigurno. I to znanjem, obrazovanjem, poduzetništvom dobrim. Uvijek učiti. Učenje je proces, konstantno napredovati, konstantno učiti, to je bitno. Da vidimo kakvo je to okruženje pogodno za izvrsno poduzetništvo. To me zanima. Ja bih rekla, evo baš nadovezala bi se na kolegicu, jer znanje isto ima svoj vijek trajanja i stalno morate ulagati u sebe, jer ukoliko znanje ne dižete na viši level i na višu kategoriju, on gubi i više niste konkurentni, jer ne možete se nositi sa rješavanjem problema. Znači, izlaz iz ove situacije je apsolutno ulaganje u obrazovanje, u mlade i u nove tehnologije. Apsolutno. A što se tiče same klime poduzetničke, ulaganja novca, otvaranje novih biznisa, nekako poticati i pomoći tim mladim ljudima da bez problema uđu, da ne ostanemo u onom socijalističkom kliku, da imamo posao zajamčen cijeli život, nego da idemo u poduzetništvo. Romana je u stvari izvrstan primjer jedne mlade, svježe, radišne hrvatske snage na koje svi moramo dati potencijal. Ono što je važno i zanimljivo u večerašnjoj emisiji, da smo mi evo već razvili nekoliko ideja novih, već smo povezali, znači jako je važno to povezivanje, da se što više priča o poduzetništvu, da se organiziraju susreti mladih, starijih, iskusnih, manje iskusnih, jer mi jedni od drugih učimo. Svatko od svakog može i večeras naučiti, a i sutra ako nešto organiziramo. Dakle, povezivanje i isticanje ovih pozitivnih primjera upravo na način kako ih i vi ističete večeras. Da, hvala lijepa. Gospođo Šmitran, što je iz vašeg iskustva važno da bi se osjećali ugodno, nekako lagano, optimistično u vašem poduzetničkom poslu, da ne bi nailazili na nekakve velike smetnje i stresove? Kakvo okruženje u Hrvatskoj vi priželjkujete ili kakvo možete stvoriti? Pa kao prvo, ono što sam ja rekla već ranije kad smo pričali, to je taj isto nekakav mindset naš hrvatski, koji nažalost uvijek mi tužno kad se ovdje vratim pa kad čujem ono, a svi kradu, a svi ovo, a svi ono. To nije način u kojem se može egzistirati. Mislim, ako ne pričate pozitivno, ako ne gledate pozitivno, ako se ne otvorite prema ljudima vane koji pričaju o novim tehnologijama, o napretku, o trendovima. Nemojmo ni samo gledati, mi jesmo svi u Hrvatskoj, Hrvatska je predivna, ali mi možemo stvarati jake izvozne proizvode i to nemojmo zaboraviti. Evo, baš kad smo povukli paralelu sa Estonijom, mislim kako Estonci razmišljaju, kad god pokrenu biznis, oni ne gledaju ja ću sad raditi za Estoniju. Ne, da li je to što ja radim dobro za cijeli svijet? I na taj način i traže pomoć gdje god, ulažu jako puno edukacije i to ne samo u svojoj zemlji. Odu na male neke edukacije, seminare, bitno je da se ti povežeš vani s ljudima. Meni je neizmjerno puno pomoglo mali nekakvi seminari na koje sam otišla gdje sam upoznala ljude, pa ne znam više s kojih zemalja, koji ti daju neku ideju, koji danas evo ova emisija, mislim koliko je ovo već pozitivno, koliko smo mi ideja danas tu napravili. Koliko recimo naša Ivana iz Women in Adria nama daje podršku, koja daje podršku ženama poduzetnicama. Mislim, to su sve stvari, znate, na putu koje vam daju one vjetar u leđa, a koje su iznimno bitne za poticanje jedne dobre klime. Zanima me je li vas iko iz hrvatske priče priupitao i ponudio vam neko kreativno računovodstvo da možda možete bolje i brže zaraditi? Da, to se čuje ovako samo u Hrvatskoj. Vani to nikome ne padne na pamet. Barem ne pričati ako ima toga. Barem nema kreativnog računovodstva? Pa vrlo vjerojatno ima, ali to ljudi ne pričaju kao kod nas. Da. Kako se to u prijevodu zove u Hrvatskoj? To bi bio kreativni kriminal. Da, pa otprilike tak bi ja to rekla, da, upravo to. Vi ste isto veseli, poduzetni, nemate problema sa novim poslovima, sa vjerojatno otvaranjem novih radnih mjesta i širenjem od Estonije na Švicarsku i dalje. Ja jako volim posao koji radim i htjela sam ga raditi još kad sam valjda imala 3-4 godine, govorila da želim imati svoju firmu i raditi crtić jednog dana, iako to svima bilo smiješno, iako je taj put bio toliko trnovi da dođem danas do toga. Ali kad volite to što radite, onda spremni ste preći sve te prepreke na svom putu samo da dođete do tog cilja i ono što je rekla gospođa Maslić Petričević, neizmjerno su bitni ljudi koji su s vama. Ti predivni ljudi koji su onako
Oni su koji dijele strast, upravo to. Evo u ovih posljednjih 5 minuta, po 2 rečenice, selimo do Splita, budite ljubazni, samo jedna kratka poruka, baš što god želite kada je riječ o poduzetništvu, posebice najboljih hrvatskih poduzetnica u Hrvatskoj, vaša poruka i preporuka, gospođo. Split. Pa evo, nemojte se bojati, krenite u poduzetništvo, ili da krenete u to je trnovito, ali je to jedan prekrasan novi svijet koji vam se otvara i jedna prilika da promijenite ne samo Hrvatsku, nego čitav svijet nabolje, da ostavite nešto lijepo, nešto dobro iza sebe. Hvala vam lijepa na vašoj poruci. Gospođo Šimeković, što je vaša poruka u nekoliko rečenica? Kratko. Pa, moja poruka je da kupujemo hrvatsko, promoviramo hrvatsko i pomažimo se međusobno. To je moja poruka. Izvrsno. I možete li vi, gospođo Danijela Balikić, nešto iz svoga iskustva za kraj reći? Ako opcija A ne radi, ne funkcionira, onda imamo opciju B, C i nikad, ali nikad ne odustajem, nikad. Ako treba stanem na loptu, malo razmislim, ali onda idem dalje. I smatram da ovo iskustvo koje sam stekla i znanje, da je tu i za dijeliti. Zato vjerujem u ovakve emisije i vjerujem da nam je potrebno ovako umrežavanje. Jel? Hoćete li zapošljavati nove ljude, nove radnike? Hoće, bit će zapošljavanja. Vjerujemo da će biti dosta toga iduće godine u planu i vjerujemo da će biti. Ja stojim na raspolaganju svima, uvijek sam tu spremna pomoći i sa svojim znanjem i iskustvom. Mogu samo reći tu sam, kome treba. Hvala lijepa, gospođo Petričević. Dakle, spomenuli ste ljude kao najvažnije i u okruženju, a i u radnom ambijentu gdje jeste. Evo i ja bih dala neku poruku za kraj. Ja bih rekla da evo svaka od nas u svom nekom mikrosvijetu bude odgovorna za ono što radi i da najbolje od sebe. Ako damo svako od nas najbolje od sebe, stvorit ćemo bolje uvjete u ovoj našoj lijepoj Hrvatskoj, jer to je naš dom. Ostavimo nešto našoj djeci za boljitak ove zemlje. Hvala lijepo. Izvolite, gospođo Smajić. Moja poruka bi bila da zaista poradimo svi skupa na zajedništvu, da budemo solidarni, da se naučimo ponovno veseliti uspjesima jedni drugih. Mislim da je to jako važno i da će na taj način naše društvo biti još humanije, a naše gospodarstvo uspješnije. A recite, osim nasada malina, slijedili neki novi nasadi na državnom zemljištu? Dvije nove ideje, dvije nove kulture koje su apsolutno nezastupljene u Hrvatskoj. Ne smijemo vam odati tajnu, međutim razvijam sad projekte za iduću godinu i vjerujem da ću dobiti to državno zemljište koje silno želim, jer želimo raditi. Hvala lijepa. Ja vam želim da uspijete u tome. Hvala lijepa. Evo, vaša je zaključna nekako trokut, Zagreb, Estonija, Cirih. To je za sad vaš lokalni i globalni ambijent u kojem djelujete. Kako će ići vaši poslovi, koja je vaša poruka za kraj? Pa sljedeći projekt koji u principu partner i ja radimo je crtić koji djecu uči o velikim globalnim problemima kroz smijeh i zabavu, jer mislim da je primarni cilj svima nama da djeca nam izrastu jedne lidere, voditelji jedne bolje budućnosti danas. Dobre ljude, karakterne ljude. Dobre ljude treba krenuti od najranije dobi. A ono što bih htjela poručiti samo mladim ljudima da definitivno slijede svoje srce, jer bit će teško i to mogu stvarno reći iz svog iskustva, ali tako je u životu. Sami znamo, prođemo kroz 1.000.001 pad, ali tako to treba biti i neka idu prema svojoj viziji i koliko god misle u poduzetništvu da riskiraju. Jedan jako uspješan čovjek je meni jedanput rekao: Tihana, vjerujte mi, puno više riskirate kad radite najbolje svijetu za nekoga ko onda ko zna šta napravi i sve propadne. I to je živa istina. Tako da slijedite svoje snove. I da sanjate. Da, i da sanjate. Hvala vam lijepa. Hvala vam, poštovane dame i gospodo, gospođe, od Splita do Zagreba. Ne smijem zaboraviti Šibenik i ovu lijepu mrežnicu. Toliko uspješnih, pametnih i poduzetnih žena ne sjećam se kad sam ugostio u emisiji. Hvala vam od srca. Vi ste jedna doista istinska, prava Hrvatska za 5. Poštovane gledateljice i gledatelji, kako rade, vidjeli ste.
a i upoznali ste kako to rade izvrsne hrvatske žene poduzetnice. Hvala lijepa, sljedeći petak ponovno izravno uživo Hrvatska za pet.